Ovo je sve šolje, ovo niš ne valja. Ovo tu je stavljena oko korijenja. Ovo je dosta dobro. Znači, obuhvatila je više ovih, više praminova, više grančica. I ovu debelu i nisko je vezala. Možda jedini problem je bio tu što je ovaj, kao bojacan da je nima, ali mislim da to nije toliko problem. Produžen je komplet. I to je sve solidno. Evo. To je dobro. Dakle, ovdje oko nosa, oko jednog nosa je stavila, stavljena kevlarica. S tim da je ovo, ovo je super korektno, dakle ovdje fino to sjede u ovu, ovu pizdariju. I na ovaj čuvar, čuvar bi bilo bolje da je recimo ovdje, ovdje negdje u zraku, ne da je ovdje na ovom pregibu, ne. A ovo tu, ovo je tu korektna igra. To je, to je taj nos. Ovdje malo kao da je šprungirao, ali po zvuku, sudeći, dosta dobro, ne. Dakle, šta ovdje imamo? Ovdje imamo stavljen čok. Kroz pješčani sat. I ovo je tu super solidno. Ovo je odlično. E, dakle, šta ovdje imamo? Imamo kratku gurtnu od denime oko jedne glonđe. Mislim da je ovo denima je dosta kratka ovdje. A ova glonđa baš ne djeluje, iako je zvuk dobar, ne djeluje baš obećavajuće. Jer tu je pukla, tu je pukla s tim da je problem sad ovaj denime, kut. Jer ovdje je ista priča koliko štanda, dakle imamo ovdje, zamislimo da su ovo dvije točke štanda, i sad kada ovo vučemo, dakle potezanje na jednu i na drugu stranu je više od 100%. I ovo je sad veliki problem, ne. Ovdje eventualno, ako bi se oko glonđe ovdje stavilo nešto, trebalo bi staviti dužu gurtnu, da ta gurtna ide, da ide barem ovak dole, ne. Da se ovaj kut smanji i da ona malo bolje, da ona malo bolje sjedne tu i ovdje, ne. Znači, skroz je potegnuto ovak dolje. To bi bila bolja opcija. I ovo sad tu isto, ne znam, prema gore se to da, dakle, prema gore se to jako lagano, se jako lagano digne i ispadne dole, tako da nije neka sreća, ne. To je to. Evo još jedna iz drugog kuta snimka oko ove glonđe, gurtne. Dakle, to je lako. Sad ako pogledamo s unutrašnje strane, ovo biti dosta dobro izgleda ovdje. Znači, nije, nema ti pukotine, iako s vanjske strane izgleda sve ispucalo. A opet, ja se to baš ne bi kladio radi tu, u to cijelu priču, ne. Vjerujem da ovdje ima boljih opcija za postaviti negdje, nekako među osigranje. Evo, na primjer ovdje, tu se dao čok unutra van, fino. Čok, prema van da ga drži, dugi komplet, nema problema, ne. Dakle, tu je friend, u pukotini koji gleda prema dolje. Sada da vidimo kako je ubalno. Evo, dosta dobro izgleda s njim da je mogao ovdje čok staviti nekako. Ovo je čok pa prema dolje ovak staviti. Ovo je friend. Nerane pukotine ne, ali je dosta dobro sjeo, nije ga stisnuo previše. Sada vidimo kako ću ga izvaditi van. Ok, fino je izašao. I to je relativno okej. Okay.